Šaf je nastao davne 1975. godine kad je Edo Lukman na poziv knjižnice tadašnje dječjeg odjela došao i predložio jednu slobodnu aktivnost za djecu, znači rad na animiranom filmu. On je već pri prvom susretu naišao na 80-ak djece koja su bila zainteresirana ne samo za izradu, već i gledanje animiranih filmova i eto, tako je Šaf započeo. Šaf danas broji otprilike po jednoj školskoj godini oko 70 djece, ali ima i ponešto odraslih. Dakako, to nije jedina Šafova aktivnost jer nama dolaze u posjetu nebrojene škole iz područja cijele Hrvatske na edukacije o animiranom filmu. To je zapravo kao prvo dugotrajan proces, odnosno cijelogodišnji. Naime, mi radimo s djecom cijelu školsku godinu, dakle od kraja rujna, odnosno početka listopada pa sve do lipnja. Upisala sam se na Šaf zato što je većina moje obitelji išla na Šaf, i mama, i tata, i sestra, pa mi je zvučalo zanimljivo. Moja prijateljica je hodala na Šaf 4 godine, pa mi je to izgledalo fora jer nam je ona pričala o svojim filmovima i onda sam i ja htjela crtati s njom, pa sam se zato upisala. Odlučila sam se upisati zato jer mi svi govore da lijepo crtam i zato jer mi stalno prijatelji govore da dođem na Šaf. S djecom prvo radimo neke slobodne crteže, pričamo, razgovaramo o temama koje njih zanimaju. Iz toga nekad isplivaju neke ideje ili neka djeca već dolaze s postojećim idejama i onda se odlučuje što je, a što nije pogodno. Kombiniramo analogne i digitalne tehnike. Činjenica je da su djeca poprilično okupirana digitalnim tehnologijama, tako da naši polaznici nas mole da ih bacimo povremeno u ovaj svijet analognih tehnika. Vjerujem u revival zapravo starih tehnika, što se zapravo i vidi i na profesionalnoj produkciji. Vjerujemo da Hrvatska pogotovo ima bogatu povijest filmskih klubova koji rade s djecom i mladima i veselimo se svakom novom klubu koji proizađe ili iz nekih naših radionica ili iz radionica naših kolega ili radionica Hrvatskog filmskog saveza. Pozivamo djecu koja se žele vratiti u neko malo bezbrižnije djetinjstvo i biti kreativna da zapravo dođu, jave nam se najčešće početkom školske godine, ali mogući je upis i tijekom cijele godine, pa dođite, napravite s nama nešto lijepo i učite u filmsku povijest. Dođite na Šaf ako se želite igrati, nalaziti nove prijatelje i crtati.